Dobar večer. Kod graničnog prijelaza Maljevac migranti su odlučni u naumu da iz Bosne i Hercegovine preko Hrvatske odu dalje u zemlje Europske unije. Svaka medicinska procedura koja je neugodna morala bi uključivati anesteziju za ublažavanje bolova. Zašto se ti protokoli u hrvatskim zdravstvenim ustanovama danas u 21. stoljeću ipak u potpunosti ne poštuju, više o tome u drugoj temi. I na kraju, jesu li mnogi muškarci spojili ugodno s korisnim i postali ponosni nositelji brade i brkova? Nino, o bradi i brkovima ćemo na kraju. A sada ova tema s migrantima se zakomplicirala jer dolazi zima. Očito ti ljudi imaju namjeru što prije otići u Europsku uniju. Pa kako će to dugoročno utjecati uopće na Europu i na naše prostore, suživot uz granicu i ostalo? Problem u Bihaću i Unsko-sanskom kantonu koji je najviše sjeverozapadan, dakle u nekoj migrantskoj slici najbliži recimo jednom Minhenu, eskalirao je već prije par tjedana. Vrhunac toga je bio prosvjed u prošlu subotu na kome se okupilo nekoliko tisuća građana Bihaća. To su ljudi koji su mjesecima pomagali migrante onoliko koliko je to bilo u njihovim mogućnostima. Već taj prosvjed bio je jedan signal da su se stvari otele kontroli, da situacija postaje neizdrživa. Naime, europske države koje su prije tri godine tako raširenih ruku dočekivale, propuštale migrante, Angela Merkel ih je čak i vabila i dozivala, no nije organizirala čarter letove koji bi ih izravno prebacivali u Njemačku, nego se dogodilo tada što se dogodilo na takozvanoj balkanskoj ruti, su se zatvorile. Ne želi ih više primati, oni i dalje žele probiti se u zemlje Europske unije i u toj igri nastrada će onaj koji se zadnji zatvori. U ovoj situaciji to je Bosna i Hercegovina, jedna nefunkcionalna država s puno problema u kojoj službe loše funkcioniraju, tako i granična služba. Tisuće, već i desetine tisuća migranata su uglavnom iz Srbije ušli na teritoriji Bosne i Hercegovine. U sitno su kapali preko hrvatske granice, vjerojatno od Gorski kotar dalje na Sloveniju, o tome se utiho govorilo, dok situacija nije eskalirala. Bliži se zima, hrvatska granica im je zatvorena. U Bihaću i okolici, po nekim procjenama, ih je 10.000. Jučer je priznao komesar policije Koričić da su počinili 249 krivičnih djela, samo na štetu građana Unsko-sanskog kantona. Provaljuje se u vikendice, provaljuje se u napuštene kuće. Situacija je eskalirala, imamo bijes lokalnog stanovništva, imaju migrante koji ne znaju kako dalje. E sad, da bi se razumjela ta situacija, potrebno se vratiti u 2015. godinu, onu situaciju gdje je preko milijun ljudi, uglavnom mlađih muškaraca, dakle iz ove vojno sposobne dobi, bez ikakve sigurnosne provjere i uglavnom bez ikvih dokumenata, balkanskom rutom se ulilo u Europsku uniju. Što se dogodilo u te tri godine? Vidjeli smo naravno da od procesa integracije dalje nema ništa, da se šire paralelna društva, da se povećavaju no-go zone, da se javljaju konflikti. Vidjeli smo što se za novu godinu događalo u Kelnu, koliko god se to nastajalo prešutjeti. Vidjeli smo da su među počiniteljima terorističkih napada u Europi identificirane i osobe koje su balkanskom rutom ušle u Europsku uniju na takav način. Vidjeli smo u zadnje tri godine da je AfD postao druga stranka već sada na razini Njemačke po snazi. Vidjeli smo uspjeh švedskih demokrata, vidjeli smo uzlet Lige u Italiji. Dakle, ove stranke koje se etiketiraju kao ekstremno desne na snažnoj protumigrantskoj retorici rastu i dobivaju izbore u Europi. S druge strane, imamo potpuno nekritičko stajalište o tome da bi Europska unija trebala primiti sve ljude na svijetu koji evo žude za boljim životom i koji bi tu trebale doći. Ako uzmemo obzir samo brojeve, recimo sad konačno možemo saznati, priča se mijenja, počinje se govoriti istina da je trećina ovih koji su sada na području Bihaća da su iz Pakistana. Sad, kakve veze ima Pakistan sa ratovima i zašto bi neka zemlja Europske unije primala nekoga iz Pakistana? Zato što je njemu puhlo da bi on sada tu došao i tu boravio. Dosta Iranaca. Srbija ima bezvizni režim s Iranom. Iranci dolaze dakle na taj način legalno u Srbiju, onda prelaze u Bosnu i Hercegovinu i trude se ići dalje.
Ne vidim kakav će biti izlaz. Ako bi hrvatska policija popustila, ako bi grupa od 10 migranata ušla u Hrvatsku, to bi bio signal jugoistočno svima koji su već na ruti ili će se odlučiti da treba ići na hrvatsku granicu, ići dalje. Slovenija je svoju granicu čvrsto zatvorila, jednako kao i Mađarska. Dakle, Hrvatska riskira da postane hot spot, da se tu naliju desetine, možda i stotine tisuće očanih ljudi koji tu ne žele ostati i koji nemaju nikakvu mogućnost zaposlenja ili integracije u Hrvatskoj danas, dakle da se trajno stvori jedna konfliktna situacija u kojoj bi profitirali samo izvjesni krugovi koji će dobivati sredstva Europske unije bilo za izgradnju, bilo za logističko opremanje tih hot spotova, a čini mi se da na dijelu nevladine scene i medija postoji jedna plaćenička struktura koja de facto pomaže u krijumčarenju i potiče u krijumčarenje ljudi i kršenje zakona. Dakle, sve skupa jedna vrlo ozbiljna i opasna situacija koja će tek eskalirati. Aleksandra, koja bi to mogla biti opasnost za Europu u budućnosti od tih ljudi koji su, ajmo reći, iz Pakistana? Pa opasnosti na nekoliko razina. Neke od opasnosti dolaze iznutra, neke dolaze izvana. Meni je prvi pridjev koji mi pada na pamet kad govorim o ovoj temi, ovo je prije svega turobna tema. Ovo je turobna tema iz svih mogućih kuteva gledanja. I zapravo nam pokazuje kako se neodgovorna politika na takvim velikim makrorazinama do čega može dovesti. Može dovesti do situacije gdje su svi istovremeno u pravu i svi su istovremeno u krivu. Na koji način? Kada se politika vodi obojena emotivnim tonovima, kada odbacujemo sve što smo iskustvom naučili u proteklih 102 godina, kada zanemarujemo neke kulturne razlike, onda dođemo u situaciju gdje realno na tom graničnom prijelazu imaš ljude koje u jednu ruku treba razumjeti jer vide desetke i stotine tisuća svojih sunarodnjaka, kako su se domogli Europe i kakvog takvog boljeg života, iako ono nosi puno problema za ta domicilna društva i za te ljude koji se osjećaju donekle napušteno pošto ih se drži u nekakvim prihvatištima, čak i u ovim razvijenim državama poput nordijskih. I treba apsolutno razumjeti s druge strane policiju koja čini sve ono zbog čega je i tamo. Naravno da tu svega ima. Pojam je evoluirao. Prvo su svi bili izbjeglice, pa onaj tko je unio zrno sumnje je rekao da možda nisu baš svi izbjeglice i bio olako etiketiran kao nekakav huškač. Sada je se već udomaćila doslovno nevidljivo preko noći ta riječ migrant i sada je jasno da većina jesu migranti. Neki od njih još uvijek dosta hinski rabe žene i djecu, što su jedna grupa unutar ove velike grupe migranata je to i učinila sad prije nekoliko dana zbog potrebe kamera i probijanja tog kordona. Policija se tu zapravo držala vrlo, vrlo nježno. Gledao sam detaljno ove snimke da vidim kako reagira. Nije se rabio pendrek. Iako su zapravo u nekoliko trenutaka i probili kordon bosansko-hercegovačke policije i krenuli prema hrvatskoj policiji, nijedan od policajaca nije rabio pendrek. Čak su te ljude maksimalno nježno rukama odgurivali. Zašto to govorim? Pa zato jer isto postoje neki ljudi koji bi jedva dočekali da policija reagira malo žešće pa da onda krenu govoriti o fašizmu. Kažem, s jedne strane je razumljivo, čak i razumljivo Raspudić kaže što rade ovi iz Pakistana. A to je zapravo tragedija današnjeg svijeta. On vidi bolji život, ovakav ili onakav, s radom ili bez rada u Njemačkoj, u nordijskim državama. I što će sad tamo pod nekim mulama, divljacima i nekim poludiktatorima živjeti kada vidi da mu je uvjetno rečeno na dohvat ruke bolji život. A druga je stvar, ako ti nisi u domicilnim društvima koje trebaju te ljude prihvatiti spreman, ako ti ne znaš što ćeš s njima točno raditi, gdje ćeš ih zaposliti, kako će taj posao biti održiv, kako ćeš im školovati djecu, kako ćeš spriječiti no-go zone, odnosno, a one su se već počele opet u nekim segmentima formirati. Problem je da tu ne možemo govoriti o nekakvom monolitu. To je jedna velika slagalica sa puno malih pazlića i onda te svatko može vući na riječ. Ima tu i iskonske nesreće, ima tu i vjerojatno i pokoj prikriveni terorist, odnosno pokazalo se da ima nevjerojatno. Ima i ljudi koji su ekonomski migranti, to je jedan bućkuriš do kojeg je dovela ova neodgovorna politika na razini Europske unije. Ono što će biti problem za budućnost i njega se ne može tako lako moralistički i ostrašćeno diskvalificirati, imajmo na umu da će sjevernoafrički bazen čovječanstva u sljedećih 20 godina narasti točno dvostruko. To su duboko disfunkcionalna društva sa oskudnim izvorima vode, ne pokazuju neku institucionalnu perspektivu da se promijene u bilo kojem smislu, kulturološkom, ekonomskom. Prirodan je pritisak koji će se dogoditi na Južnu Europu. Kako ćemo se mi nositi i tko smo to uopće mi? Jer imajmo na umu da su to često nedemokratske zemlje, a dolaze u demokratske zemlje koje imaju svojih internih problema, trvljenja, gdje često izvršna vlast i politika ovisi o rezultatu na izbora.
pitanje. Turobna zato jer izričitog odgovora nemam i to vrlo jasno priznajem, a ježim se ljudi koji tako olako, kojima je sve jasno, trebalo bi ovo, trebalo bi ono, a nikad ne bi s tim čovjekom sjeli za isti stol. Odgovora nemam, evo, iskreno. Lana, Slovenija i Mađarska su se ogradile što žicom, što zidovima. U Bosnu migranti ulaze lako iz Srbije i Crne Gore. Kako ćemo se mi boriti? Neki su spominjali vojsku na granici, ali ja mislim da je naša policija dosta dobro pripremljena za ovakve situacije i istrenirana. Pa u svakom slučaju ne bi se baš zalagala niti pozivala vojsku na granice. Što se tiče laganog ulaska u BiH, ono što je tu važno napomenuti je da ti putevi nisu lagani. Dakle, bez obzira što BiH nema čvrste granice, doći do Bosne i Hercegovine je jedan užasno težak, užasno iz koje god zemlje, bilo da se radi iz Pakistana, Irana, Iraka, Sirije, preko Turske, iz Turske. Dakle, to je jedan iznimno opasan put, iznimno težak put, iznimno skup put. I na takve putove ljudi se ne odlučuju zato što im je puhnulo ili zato što eto ne paše im baš njihov status u njihovoj zemlji. Dakle, put na kojem vi direktno riskirate svoj život nije put na koji se odlučujete baš tek tako. Što se tiče, moram se složiti s Aleksandrom u vidu neodgovornih politika. BiH ni Hrvatska ne mogu rješavati pitanje granica koja je trenutno štite. To su dakle šengenske granice, granice Evropske unije, možemo to tako reći. Već tu je zbilja potrebna jedna integrativna politika na razini Evropske unije. Ono što trenutno imamo je to da doslovno, da iskoristim analogiju, na prostrelnu ranu od metka se stavlja flaster. Dakle, to nije rješenje, trenutna situacija nije rješenje i trenutna situacija dakle je takva da samo možemo očekivati daljnju eskalaciju ovakvih situacija. Ono što isto tako mislim da je jako važno napomenuti, dakle, kada govorimo o tome da zatvaranje granica nije rješenje, o čemu se radi? Ne radi se o tome da neko emocionalno i slijepo misli da treba otvoriti granice i primiti sve ljude. Radi se o sljedećem. Vi sada imate situaciju zatvorenih granica i čime je to rezultiralo? To je rezultiralo time da su ljudi koji žele doći u Europu, a ništa ih neće spriječiti, jer migracije ne samo da su trenutno stanje, to je stanje naše budućnosti, kako zbog postojećih sukoba, tako i zbog klimatskih promjena. Dakle, događa se to da su ti sad ljudi bačeni u ruke krijumčarima, ljudima koji operiraju leva-leva, kako bi se reklo. I šta, o čemu se sad radi? Ako imate siguran koridor, prolaze ljudi u Europu, onda vi kontrolirate tko vama ulazi u vašu zemlju, tko vam ulazi u Europsku uniju. Onog trenutka kada ste vi zatvorili granice i bacili ljude u rukama krijumčarima, vi više ne znate tko vam u zemlje ulazi. Dakle, čak i na razini sigurnosti, nacionalnih sigurnosti, jasno je dakle da to nije nikakvo rješenje koje može imati dobre posljedice. Još jedna stvar na koju bih htjela upozoriti, a to je zapravo velika strahota koja se radi, to je širenje moralne panike i stalno vikanje o eskalaciji situacije. Podaci od Eurostata nam zapravo govore da su u odnosu na 2015. 2016. i ulazak u Europu, i brojevi traženja azila, i ilegalni prelasci granica puno manji. Isto tako, kada govorimo o širenju moralne panike, stalno se govori da se u Europi, u Hrvatskoj, diže stopa kriminala zbog dolaska izbjeglica, i policija u Njemačkoj, policija u Švedskoj i policija u Hrvatskoj u više navrata izdavala izvješće kojima tvrdi da se dakle stopa kriminala dolaskom izbjeglica nije dizala. Takve retorike huškačke koje pričaju o velikoj stopi porasta kriminala i tako dalje, zapravo su propaganda, tako je, propaganda paranoidnih
ekstremnih desničari koji zapravo tako i kupe političke bodove. S tim da još moram napomenuti da istraživanja Eurostata pokazuju da migranti i izbjeglice nisu ekonomski ugrozili Europsku uniju i da je zapravo u zemljama koje su ih prihvatile većina integrirana. Nino? Ne slažem se s ovim što je rečeno. Eurostat je daleko, a Bihać je blizu, sat i pol autom od Zagreba. Navešću ponovo riječi gospodina Kočića, komesara policije, koji je jučer rekao 249 krivičnih djela. Sugovornik ga je pitao, ali to su, ima i krivičnih djela, najviše migranti jedni prema drugima počine. Migrant silovao migranta, pa bilo je ubojstvo. Ne, rekao je, 249 krivičnih djela počinjenih na štetu građana Unsko-sanskog kantona. To je mali kanton, to je ogroman broj. Ovo nije istina da imamo podatke iz Švedske. Švedska je prva zemlja po broju prijavljenih silovanja u Europi, što je izravno povezano sa migrantima i migrantskom populacijom. Mi imamo golemu, imamo disproporciju između udjela migranata u stanovništvu i udjela migranata među počiniteljima kaznenih djela, prije svega silovanja. Drugo, ne slažem se da zatvaranje granica nije rješenje. Ja smatram da nije ugodno, ali da je jedino... Otkud imaš te podatke? Jedino rješenje. Pa nisam se spremao za ovo, ali evo donijeti sljedeći put točne podatke izvor za Švedsku. Švedska policija svako toliko izdaje priopćenje u kojem tvrdi da nije došlo do povećanja kaznenih dijela koji bi bili direktno vezani sa migrantima, upravo zbog širenja ovakvih mitova. Idemo, radi se naravno o mitovima. Mi smo imali čitav jedan medijski pritisak i laži, uključujući njemačku državnu televiziju, koja je poslije priznala da je svjesno lagala i obmanjivala javnost. Ja mislim da je zatvaranje granica rješenje. Pakistan ima 213 milijuna stanovnika, Nigerija 190 milijuna. Samo te dvije zemlje zajedno imaju stanovnika otprilike kao Europska unija nakon Brexita. Koliko Pakistanaca može Europa primiti? Kad ćemo dići granicu? Kad uđe još 10 milijuna, 100 milijuna? Dakle, što znači da zatvaranje granice nije rješenje? Ja smatram da jedino rješenje u ovoj ružnoj i neugodnoj situaciji je čvrsto zatvaranje granica. Granice tome i služe, da granice treba braniti. Ne vidim zašto bi vojska na granicama bila bauk, pogotovo hrvatska vojska. Mi smo vidjeli kako su se oni dobro i obazrivo postupali kad su bile poplave. U ovakvim situacijama vojska je nekav zadnji garant da će stvar biti odrađena profesionalno i sigurno. Tako da mislim da apsolutno zatvaranje granica, mi to nismo izmislili. Dakle, mi te ljude nismo ih ni dozivali, Merkel ih je dozivala, mi nemamo kolonijalnu prošlost i neke terete iz prošlosti imaju ih Englezi i Francuzi, mi nismo razvaljivali ni Siriju, niti obojne revolucije po arapskom svijetu. Dakle, nikakvog nemamo, ni povijesne, ni moralne odgovornosti, nikakvog ekonomskog interesa, oni ne žele ostati tu. A podignut nam je zid prema Mađarskoj i Sloveniji, riskiramo postati hotspot koji će se naleti desetine ili stotine tisuća migranata, izvjestan konflikt s lokalnim stanovništvom. Ovo što gledamo sada u Bihaću. Mislim da to treba izbjeći po svaku cijenu i da je zatvaranje granica i vojska na granicama ako treba da je sasvim u redu. Samo kratka opaska. Postojalo je rješenje, ali ono propušteno, da su se kvalitetno okupile europske države, a nisu se mogli jer je Angela Merkel bila tu apsolutnu je supremaciju pokazala. Mogli su neku državu, uvjetno rečenu srodnu, pretvoriti u određeno prihvatilište, ali na zaista financirano obilnom količinom novca u smislu hrane, lijekova, sredstava, know-howa, liječnika. I tada bi zaista ljudi koji su bježali od rata... Koja bi pristala na to? Turska sa jednim ozbiljnim, ali pod uvjetom kad bi se moglo osigurati da to ova korumpirana Erdoganova država, odnosno ta njegova država u sjeni ne posiše. Ali se to moglo napraviti. Na taj način bi se ljudima iskreno pomoglo. Ne ono da im pošalješ 2-3 lunch paketa pa ti je kao savjest mirna. Ozbiljno pomogneš, ozbiljno udomiš, ali ne riskiraš otvarajući granice nešto što onda ne možeš kontrolirati. A ima nešto u ovome što Raspudić kaže da nije baš fair da jedna država odluči, a da onda pusti ostale da se bakću kad pokrenu lavinu. Zato politiku ne bi trebalo voditi emotivnim tonovima, a ona priča o tome da će ljudi koji su dolazili kao prvo se govorilo izbjeglice, a sada kao migranti, popuniti prazna radna mjesta u njemačkoj industriji. Govorio sam onaj podatak da Njemačka traži 100.000 inženjera, se pokazao pogrešnim. To treba reći na glas da se ne bi ponovno za 5, 10, 15, 20 godina ponovno radile iste greške. Petre, zašto neki od tih migranata ne žele ostati u Hrvatskoj? A mi sigurno trebamo neke
neka zanimanja i neke profile ljudi. Da, pa dobro, ako si krenuo već s ove strane, onda... Ja sam malo gledao, ima nekoliko teorija koje objašnjavaju migracije u svijetu. Vratit ću se posebno na brojke, onda neka krenem prvo od ovih teorija. Mene zanima taj teoretski dio zašto se uopće migracije u svijetu događaju. Vratit ću se posle, ili prvo na početku da definiramo to. Znači, migrant po definiciji teoretskoj je osoba koja se iz svojeg mjesta življenja svojeg seli u neko drugo mjesto s namjerom da tamo trajno ili privremeno ostane. Razlog može biti nekakav nemir, ekološke katastrofe i tako dalje. I u tom kontekstu se migranti dijele na izbjeglice, znači to su ljudi koji su prisilno natjerani da bježe, i na ljudi koji su opet zbog nekakve prisile interno raseljeni. Znači unutar neke države, oni nisu recimo iz jednog grada u drugi se raseli. Imate drugu kategoriju, to su ljudi koji traže politički azil, i tu je, meni je to problematično u ovim teorijama, ne vidim na koji način i kako definiraju ljude koji jesu ekonomski emigranti, i meni se čini da zapravo na te ljude najveći broj općenito na svjetskoj razini otpada. Ali samo da kažem, vratit ću se poslije na brojke, one koje sam ja pronašao. Samo da kažem, znači, ima, ja sam probrojao nekih 6 ili 7 teorija, mi ne možemo sve obraditi. Krenut ćemo vrlo kratko, imamo jednu koja kaže ljudi traže bolji način života, bolje prihode i tako dalje. Pa do ove zadnje teorije nekakve koja čisto objašnjava to nekako fizičkim parametrima, tipa imate zemlje na koje se vrši veliki pritisak za iseljavanje, zemlje koje primaju imigrante i onda se ovi s jedne točke kreću prema drugom. Ali idem bolje, možda bolje da se vratimo na same brojke. Recimo, tri nekako organizacije u svijetu se zanimaju za ovaj problem. Prvo je Svjetska banka. Kratka digresija, ona se zanima iz jednostavnog razloga, ono što oni nazivaju remitansa, to je onaj doznaka. Znači, vi radite u inozemstvu, zarađujete novac i dio tog novca šaljete svoje obitelji u drugoj državi. Evo vam podatak od Svjetske banke iz 2015. godine. 582 milijarde dolara je remitans od migranata na svjetskoj razini. Prema njihovim podacima, 2010. godine je bilo oko 216 milijuna migranata. Znači 216 milijuna migranata. UNHCR kaže ovako, to je druga organizacija, i treća ova organizacija za migracije, oni uglavnom imaju te statističke podatke. UNHCR, znači to je pri Ujedinjenim narodima, on kaže ovako, 2016. godine otprilike 66 milijuna ljudi je bilo prisilno, znači natjerano da se iseli. Znači ili je se dogodilo nekakav rat, Sirija, Afganistan, Irak i tako dalje, ili je nešto drugo bilo posljedno. E sad ovako. 2017. godine od tih 66 milijuna ljudi, 55 dolazi iz Južnog Sudana, Afganistana i Sirije. Međutim, od tih ljudi 17% je primila Europska zajednica. Drugu stvar koju želim reći, najveći dio izbjeglica iz Sirije jesu bili zbrinuti zapravo u Turskoj, Libanonu i okolnim zemljama. Znači nije najveći dio došao u Europu. Europska priča je počela onog trenutka kada je gospođa Merkel, koja je kći protestantskog pastora, ona, koji su njeni motivi bili tu, da li je čisti altruizam ili je nekakav biznis račun bio tu, pa je neko savjetovao, ona je pokrenula tu priču. Izbjeglice koje su u Europu dolazili preko Italije su manje više bili iz afričkih zemalja, ne iz blisko istočnih zemalja. Sirija je nastala tu kao priča zbog rata. E sad, priča sa ovim zemljama koje su kolateralna žrtva, da ih tako nazovem, nastaje upravo iz tog razloga što jedna zemlja unutar Europske unije odlučila da će otvoriti vrata izbjeglicama, ali nije znala kako će to sprovesti na nekakav način koji, da tako kažem, ne bi iritirao ostale zemlje. Ja mogu razumjeti, daću vam još neke podatke, ja mogu razumjeti zemlju koja želi primijeti izbjeglice iz ne znam kojeg razloga. Ja tu ne sporim niti moralno, niti nikako, to je na nikoj drugi način, to je njihova odluka, to su oni napravili. Međutim, zemlje koje bi mogli imati problema na putu od točke A do točke B, koje bi mogli imati problema s ovim, također i njih treba tu razumjeti. Evo, daću vam podatke, recimo, što se tiče... Podatke, recimo, ne, čekaj, samo... Tvoj stav o tome?
sad podlačim. Ne, ali bolje razmatrati stajališta koje je moj stav. Ja mogu stav raspravljati na razini pojedinačnog morala. Čovjek koji mi dođe na vrata i traži mi kruh, ja ću mu dati kruh. Ne zanima me koje nacije, ne zanima me koje vjere, ne zanima me što ovdje radi. Ali to ali nije stav na razini društva, kako ne, bi ali, politiku pa, krojio. Pa to ti kažem, znači stav na razini društva, mi ga možemo promatrati filozofski sa pozicije, s pozicije principalizma i ti ne možeš primjenjivati principalizam na sve slučaje, onda moraš zaći u kauzistiku i onda ako baš inzistiraš na tome, ako se držimo Kantove deontologije, onda kao kaže, ne laži, ne laži, ne lažiš u svim situacijama. Kad ti dođe čovjek s pištoljem i pitate gdje ti je supruga da je ubijem, hoćeš lagati ili nećeš lagati? Ja, ba, ne. Koji, znači, moj stav je vrlo jednostavan. Čovjek koji mi dođe na vrata i traži od mene kruh, ja mu dam kruh. Što će država napraviti? Nije pitanje osobnog morala. To je pitanje prakse. U tom je problem. Država ne može primiti, Hrvatska ne može primiti milion ljudi. Ne može. To je jednostavno nemoguće. Ti dovodiš u pitanje opstojnosti države, dovodiš u pitanje same te ljude koji su došli. Hoćeš ih moći hraniti. Evo daću ti podatke recimo za tražitelja azila. Znači, za od 2008. do 2017. Europska unija, preko 5 milijuna ljudi je tražilo azil. Najviše Njemačka, 1.700.000, Francuska, 550.000, Italija, 540.000, Švedska, 480.000, Ujedinjeno kraljevstvo, 250, Austrija, 250, Hrvatska, otprilike 4.000, ali u Hrvatskoj se azil traži od 13. godine na ovam. Recimo, Bugarska je dobila preko 60.000 zahtjeva za azil. Kako će se sad ti postaviti na to pitanje? Moraš ih na neki način sortirati. Od ovih tražitelja azila pola je riješeno pozitivno u EU. Znači ti ih moraš sortirati. Jesi ti ekonomski migrant koji imaš mogućnosti živjeti u Pakistanu pa ovdje želiš doći iz ne znam kojeg razloga ili tebi stvarno pakistanska tajna policija prijeti ubojstvom zato jer ti ne voliš ne znam neki tamo režim i ne znam što. To je jako teško za razriješiti na razini države. Ovdje nije pitanje pojedinačnog morala. Svaki od nas kao osoba bi sasvim sigurno reagirao kao čovjek u ovom pitanju. Ovdje je pitanje što će država napraviti, a to je jako teško za odgovoriti. Zato odgovor zatvorimo granice nije nelogičan. Tu, da bi odgovorili. Da, kažem, zato odgovor zatvorimo granice nije nelogičan, jer on se ne bazira na pitanju moralno-nemoralno. On se bazira na praksi. Pa kako vidiš tu praksu? Praksa je isto stvar percepcije. Mislim, nije praksa nekakav... Pa ja ju vidim u ovom slučaju da... Nekakva univerzalna stvar koja obitava u vakumu. Ako postoji mogućnost da Hrvatska postane hotspot, s nemogućnosti da to riješi po Dublinskom sporazumu, u prvoj zemlji u kojoj tražiš azil, tamo si. Sad si rekao stav, to je ozbiljna pozicija. Ja ne volim, kažem u ovoj emisiji, govoriti stav, jer onda gledatelji nisu, nije fair prema gledateljima. Oni ga, taj stav mogu... Ne, to je najfair prema gledateljima. Ja mislim da nije. Ja mislim da, jer onda oni ili prihvaćaju ili odbijaju stav, a to nije. Njima treba dati mogućnost da sami razmisle, da sami dođu do zaključka. Zato ja više stajališta volim razmatrati, ali dobro. Ja bih rekla da postoji jedna stvar oko koje biste, unatoč vrlo različitim stavima, svi složili. A to je da politike Europske unije nisu integrirane i da one ne odgovaraju na trenutačnu situaciju. Kada sam govorila da zatvaranje granica nije rješenje, tu sam se odnosila zapravo na granice cijele Europe, ne samo Hrvatske, jer kao što sam rekla, užasno je važno da se ovo pitanje riješi na razini cijele Europske unije. Kad smo kod statistike, htjela bih samo nadodati da točno 44.000 ljudi svakodnevno prisiljeno napusti svoje domove, da u Europskoj uniji živi 7,5% stranaca, dakle ljudi koji nisu rođenjem rodili se u Europskoj uniji, 7,5%. Trebamo se sjetiti, u jednom Porinu vi trenutno prihvatnom centru u Zagrebu imate oko 400 ljudi. Trebamo se sjetiti da Europa ima oko 500 milijuna stanovnika i da često slušamo, na primjer, o problemu kako u zapadnom dijelu Europe stanovništvo izumire, kako nam sela izumiru i tako dalje, a s druge strane tvrdimo da ne možemo primiti ljude. Radi se Bauk da je došla neka ogromna navala ljudi. 2015. to je bilo oko milijun tražitelja međunarodne zaštite, što je na 500 milijuna stanovnika Europe niti jedan
posto. Ono na što bih htjela upozoriti je naravno da se stvar treba rješavati sistemski. Ne možemo emocionalno rješavati stvar i sa moralne razine svi želimo pomoći ljudima, na vrijednosnoj razini ne želimo da nitko pati, tu ćemo se isto tako svi složiti, ali ovo je jedan sustavni problem koji se mora sustavno rješavati zbog svih posljedica koje može imati. Bez obzira na to, ne treba izostavljati taj vrijednosni aspekt, mora biti jako bitan u rješavanju tog sustavnog problema, jer ljudi na kraju dana ipak nisu brojevi i ako već govorimo o situaciji u Hrvatskoj koja se često poziva na svoje, na svoju katoličku tradiciju i katoličko većinsko stanovništvo, onda moram ponoviti riječi biskupa Uzinića i napomenuti da kršćanstvo neće biti ugroženo od migranata prema kojima ćemo se mi ponijeti kao kršćani, već će biti ugroženo od nas kršćana koji se neće ponijeti kao kršćani. Ja mogu navesti papu Franju koji je nedavno rekao nešto sasvim drugačije od onoga što je govorio prije 3 godine, kao da primiti sve pomoći, ali ne ugroziti vlastiti identitet i vlastiti opstanak u svojoj kući. Imamo situacije stalne moralne ucjene. Dakle, s jedne strane imamo kriminalce. Jučer smo čuli da je uhićen hrvatski državljan iranskog porijekla koji je de facto upućivao migrante prema hrvatskoj granici uz lažne vijesti da mogu proći. Imamo situaciju, recimo, strašno je vidjeti da djeca pod vedrim nebom po hladnoći provode noć. Ali zašto su djeca pod vedrim nebom? Pa zato što su iz hotela Sedra u Cazinu, gdje su bile sva malobrojna djeca i žene, odnosno ukupni broj migranata u Bihaću i okolici, bili su u toplom, u solidnu hranu, u smještaju, odakle ih oni dižu iz hotela Sedra u Cazinu i ih vode na granični prelaz Izačić koristeći ih kao živi štit. U svakom uređenom društvu gdje bi neko na taj način zlorabio djecu, izlagao ih opasnosti, socijalna služba bi im uzela dijete. Širite dezinformacije. Ne širim dezinformaciju, pozivam se na izravne informacije iz Bihaća. Dakle, ponavljam, hotel Sedra u Cazinu, odakle su žene i djecu digli, uputili ih prekjučer prema graničnom prijelazu Izačić, gdje su ih onda držali malo za kamere, kao evo strašno je djeca pod vedrim nebom. Kriminalci i zločinci su ti koji ih dižu iz toplog i koriste kao živi zid, ne bili probili prešli granicu. Mislim da hrvatske službe, ako postoji šta suvislo rade u ovom trenutku, trebaju postupati prema ovim izravnim kriminalcima poput ovog hrvatskog državljana kojih je organizirao da idu probijati granicu, ali i prema onima koji ugrožavaju nacionalnu sigurnost, de facto pomažući krijumčarenje ljudi i potičući nasilne prelaske granice. Po meni su skandalozne bile izjave pučke pravobraniteljice Lore Vidović koja blati hrvatsku policiju i koja prijeti kako će tužiti Hrvatsku i hrvatsku policiju velikom bratu, nekakvim kao europskim komisijama za monitoring ljudskih prava u Hrvatskoj, iste te Europe koja je u biti dovela do ovakve situacije. Najprije ih vabeći, a onda podižući žilet ograde na granicama kakve imamo u Sloveniji i Mađarskoj, a vamo jugoistočno prepuštajući da bude hotspot, da se sami nose s ovim problemom. Mogu nešto samo reći? Samo ima neke druge informacije. Dakle, što se tiče, nisu sva žena sa djecom i obitelji smješteni u hotelu Sedra. Naime, izvještaj organizacije institucija koje su na terenu ukazuju da su žene i djeca isto tako, na primjer, smješteni u kampovima, ispred đačkog doma i tako dalje. To da su oni svi na sigurnom i toplom, nema nikakva uporišta u terenu i u činjeničnom stanju na terenu. Što se tiče izjave Lore Vidović, pučke pravobraniteljice, ona itekako ima razloga za zabrinutost zato što MUP već neko vrijeme ne izdaje službene podatke. I dakle, radi se o tome da se uskraćuju informacije od strane MUP-a, a koje su vezane uz brutalnost na hrvatskim granicama. A što je brutalnost? Oni postupaju prema protokolu. Kako bi ih ona zaustavila? Ja ne govorim o ovoj situaciji kada su oni pokušali probiti. Ja govorim o nizu od zadnjih mjeseci na što je upozoravala i povjerenica za ljudska prava Vijeća Europe, o čemu je UNHCR napisao izvještaj, a to je brutalnost gdje ljudi pokušavaju prijeći granicu, gdje ne samo da se događa da im se uskraćuje pravo da zatraže azil, nego su se događale i to da su se ljudi tukli, to dok su nosili djecu. Imamo situaciju
Imali smo situacije gdje su se žene skidale ispred svih ljudi, gdje se osobama migrantskog porijekla uzimaju mobiteli, onda im se namjerno mobiteli uništavaju. Dakle, da. Mi imamo ozbiljne informacije i iz UNHCR-ovog izvještaja i dakle iz izvještaja brojnih organizacija koje se na terenu, i tu se sve organizacije slažu, da je postojala tokom zadnjih mjeseci policijska brutalnost. I to je dobro. Nešto što da. Treba istražiti, a ne zataškavati. Treba saborsko povjerenstvo to... istražiti povezanost tih organizacija sa ovim što se događa i krijumčarem ljudima i po meni sabor bi morao raspraviti o djelovanju pučke pravobraniteljice u ovom slučaju. Pa kad smo kod krijumčara ljudi, bio je slučaj da je čovjek koji je policajac navodno krijumčar. Tako da, apsolutno ću se složiti s tim da su problem krijumčari ljudi. Međutim, kao što sam rekla na početku, krijumčarenje ljudima je posljedica zatvaranja granica. I, dakle, ova situacija gdje se događa, najvjerojatnije je čovjek koji je poveo tu kolonu prema Hrvatskoj, najvjerojatnije je nekakav krijumčar, jer od ove situacije, ovog kaosa, zapravo najviše prosperiraju krijumčari ljudima. Ovdje ću ponoviti jedan zabrinjavajući podatak, da je samo 2016. ulaskom u Europu nestalo preko 10.000 djece. Dobro, prekratko samo, je li tu i ova navodna djevojčica virtualna koju se tražilo? Zbog jednog djeteta zbog... osporavati ozbiljne podatke, ozbiljnu brigu cijele Europe. Pa ne znam koliko su ti, sumnjam da je to sve bio fake news i lažni podaci cijele jedne strukture koja organizirano radi i potpomaže ovo što se događa. Ne, ovako, ajmo ovako sada. Znači, Lana, moralni problem nije tu gdje ga vi locirate. Moralni problem je u praktičnoj bezbožnosti Zapada. Razumijete? On nije ontološki bezbožan kao komunizam, ali je praktički bezbožan. Moralni problem je u tome što mi, liberalni kapitalizam, kakav je, omogućava polarnost u svijetu. I ta polarnost, po ovoj teoriji, to je jako lijepa teorija osmoze koja zapravo objašnjava zašto migracije dolaze, ta polarnost omogućava da svijet ima, da je tak nazovem, bolju stranu i goru stranu. I ovi ljudi koji su na goroj strani, oni hoće doći na ovu bolju stranu. Taj problem Zapad može riješiti na način da ne uništava afričku poljoprivredu i ekonomiju dampinškim cijenama. Tu je moralni problem Zapada. Moralni problem Zapada koji ne želi primiti 10 milijuna Pakistanaca, Zapad koji ne želi primiti 10 milijuna Pakistanaca nije moralni problem, to je praktični problem. Znači, ponavljam, mi ne možemo primiti u Europskoj uniji 30, 50, 100 ili 200 milijuna ljudi, jer će to izazvati kaos i moguće ratove koji će završiti užasno, uništavajući cijelu civilizaciju. Znači, ako želimo locirati moralne... Samo koliko god dolazi, svake godine ako dolazi po milijun ljudi, u roku od 5 godina će doći 5 milijuna ljudi. Znači, ako mi želimo stvar razriješiti ono kako je želimo, trebamo na razini UN-a, na razini država, shvatiti da liberalni kapitalizam, dionički kapitalizam, uništava budućnost ljudima u zemljama koje nisu razvijene ili koje su u razvoju. Kad bi ti mogao potkrijepiti tu tezu, to tako odokativno izbacuješ? Jer prije liberalnog kapitalizma razlika između kolonijalne Europe i Afrike ti je bila još brutalnija. Ovo malo pomoći što danas dobivaju ti je direktna posljedica liberalnog kapitalizma. Ajde se vrati u feudalizam, ili osnovi neki neofeudalizam pa da vidimo kako ćeš se prema afričkoj sirotinji odnositi. Ali ne, tu se ne radi o neofeudalizmu. Znači ovako, ja nisam napao kapitalizam kao nešto što je loše. To je demokratsko društvo, s tim da kapitalizam i demokracija nije jedno te isto. To ljudi jako ozbiljno zanemaruju. Pa sad si rekao da proizvodi negativne efekte. Ako proizvodi negativne efekte, onda je nužno loše. To je logika čista. Proizvodi. Zato je ti, ako Europska unija je velikim dijelom jako kriva za stanje ekonomija Crne Afrike. Kriva je za to. A imaš li neki dokaz za to? Ovog trenutka nemam. Međutim, ti podaci postoje. Ja ih ovog trenutka nemam jer nisam htio ići u tom smjeru. Znači, Europska unija, koja omogućava... U zadnjih godinu dana je Afrika dobila veću pomoć nego što je dobila u 2000 godina prije toga. Ali gledaj, veća, znači, kad smo kod EIDA, kod pomoći, evo ja ti ponovno kažem podatak Svjetske banke. Remittance, znači doznake, sada prevladavaju količinu EIDA koju Zapad daje ovim državama.
Znači, nije problem tako jednostavan. Problem je kulturološki institucionalni, jer to društvo ne može apsorbirati kvalitetno ta sredstva, ali to nije krivnja Zapada. To su duboko plemenska društva, iskvarena s kulturom nasilja i vrlo inhibirajućom religijom. I to treba reći na glas. Ja to prihvaćam, ovo što si rekao. Ja to prihvaćam. Ti njima daš pomoć, oni je pokradu. Ja to prihvaćam. Manjina je pokrade. Manjina, bilo ko. Ja to prihvaćam. Ok, ali onda što ćeš sada ti napraviti? Oni imaju tamo korumpiranu manjinu. Pa jel bi oružano intervenirao onda u toj Africi? Ne, ja ne bi nigde nikakve oružje u ničem. Trećeg nema. Možemo privesti kraju ovu prvu temu? Rek samo da smo u problemu dok god se oružje prodaje u zemljama bez problema u koje se ne može dostaviti humanitarna pomoć. Evo, sad je pravi trenutak, cijenjeni gledatelji, da mi ipak možda spasimo još ove dvije teme. Neću garantirati za zadnju. Prelazimo na sljedeću temu. Petre. Molim. Je li moguće da ovo sa anestezijom u nekim slučajevima što se pokazalo da se nije koristila, ajmo reći, u tim kojekakvim zahvatima, da je to zbog toga što možda nemamo dovoljno anesteziologa, pa je posao u bolnicama i zdravstvenim ustanovama čudno organiziran. Jer proučavala sam neke forume i vidjela sam da od 2005. se žene žale na ovo što je nedavno izašlo, ali to znači već više od 10 godina postoji. Da, ja sam, kao problem. Da, ja sam razgovarao s mojim prijateljima liječnicima i upoznao sam se gdje bi mogao se zec skrivati. Djelomično je sistemski, sustavni, djelomično je u odnosu liječnik-pacijent. Ali ja mislim da tu trebamo muškom dijelu populacije objasniti što je taj postupak koji je... Ma mislim da to čak i nije potrebno. Pa ja mislim da ne zna muški dio populacije. Ja mislim da oni to ne zna. Znači ovako, samo vrlo kratko, dve rečenice. Znači to nije vađenje zuba. Pa za vađenje zuba se itekako dobije anestezija. Upravo zato sam spomenuo. Znači to je, znači to je postupak u koji se ženi sa instrumentom, osim u rodnicu, to je vaginu, ulazi u grlić maternice i onda u materište i onda se iz toga pomoću te kirete koja ima ovako jednu užicu, jednu jažicu gore, se struga. Ne znam kakvi muškarci to ne bi znali da je to tako. Ja uvjeravam te da puno njih uopće nemaju pojma što to znači. Znači to ne može biti prvo ugodno, drugo bez boli. To je užasno bolno i sasvim sigurno i sama činjenica da najintimnije dijelove pokazuje nepoznatim osobama. Spomenula si da je to možda stvar između liječnika i pacijenta. Pa nije li princip medicine humana medicina i humani pristup pacijentu? Nažalost moramo ubrzati priču, pa dobro. Znači ovako, ti kada pacijentica dođe liječniku da se nad njom obavi ovakav zahvat. Prvo, to se ne obavlja ad hoc, osim ako nije hitni slučaj, u tom slučaju drugi problem. To se ugovara, dođite za 3 dana i onda je liječnik mora tu pripremiti. I onda... A o kakvoj vrsti pobačaja sad govoriš? Znači, ovo je slučaj kada je spontani. Da, spontani pobačaj su toliko česti u ženinom... Kiretažu obavlja, ako nije hitno, nešto može obaviti nakon nekoliko dana. Nije u tom, znači on se, znači može postoji pripremiti. E sad, ima 3 tipa anestezija. Opća anestezija, regionalna anestezija, to vam je epiduralna ako, i lokalna anestezija. Opća anestezija je u principu vrlo opasna stvar i to ne može obavljati svaki liječnik, nego za to je potreban anesteziolog, anesteziološki tehničar i čini mi se i sestra. Znači, vi ako imate hitnu situaciju... Potrebne su i pretrage prije toga koje exactly, zato jer vi ne može, zato jer čovjek, pacijentica je tu bez svijesti, ona može izgubiti život. Opća anestezija je krajnja metoda i to nije predviđeno kod ovakvog zahvata. Predviđena je lokalna i moji prijatelji liječnici su me uvjeravali da svaki liječnik daje lokalnu anesteziju, osim ako se radi u slučaju kada se to ne može izvesti iz nekakvog recimo problema akutnog, to je nešto je hitno. Znači, problem je lociran u tome što dio tih malih bolnica jednostavno nema dovoljno anesteziologa ili su tog trenutka zauzeti na nekoj operaciji. Oni ne mogu organizirati. Ali to nije pacijente, to nije izlika. Da, jasno, slavim, nije izlika. A drugi problem je što možda liječnik u nekim slučajevima, ne znam, u malim mjestima, ne znam gdje, jednostavno nije pripremio pacijenticu da to ne može biti ugodno, a njoj definitivno to nije ugodno ako mora pokazivati najintimnije dijelove nepoznatoj osobi. Znači, tu je problem i djelomično sistemski i djelomično prema u odnosu liječnik-pacijentica. I to se može sa dobrom organizacijom, moji prijatelji liječnici uvjeravali, riješiti da takvih problema više u Hrvatskoj nema. Lana.
Pa ja bih prvo ovim putem zahvalila tisućama žena koje su u sklopu kampanje Prekinimo šutnju podijelile svoja bolna i ponižavajuća iskustva, čime su zapravo doprinijele otvaranju ove teme u javnom prostoru, a nadam se i rješavanju ovog sustavnog problema, jer nakon što je to toliko buknulo, nadam se da će se i krenuti u nekakvo sustavno rješavanje. Dakle, radi se o tome da, kao što smo mogli, koje čitaju svjedočanstava žena, vidjeti da to nisu svjedočanstava samo od ove godine ili samo od prošle godine. Naime, javljaju se i žene koje su tako nešto doživjele i prije 20 i prije 30 godina. Ne samo, dakle, postupak, nego i ponižavajući tretman u bolnicama. Ono što nam to govori da da se ne radi o nekom izoliranom slučaju, nego da se radi o dugotrajnom i sistemskom problemu reproduktivnog nasilja. Ova izlika da nema dovoljno anesteziologa je jednostavno u 21. stoljeću smiješna. Nisam doktorica, nemam nikakve veze s medicinskim fakultetom, ali u civiliziranim zemljama već neko vrijeme postoji jedan medikament koji se zove misoprostol, i to je zapravo način. U Finskoj primjerice većina posljedica spontanog pobačaja se rješava medikamentozno, kao što se inducirani pobačaj vrlo, vrlo često u razvijenim zemljama danas se rješava medikamentozno. Dakle, radi se o tableti koja se popije. U Finskoj, na primjer, tek nekih 0,2% slučajeva ide na kiretažu. To je, dakle, ako misoprosol ne odradi svoje i ako u slučaju da nije odradio misoprosol ne odradi niti aspiracija. Ono što svakako pozdravljam u ovoj situaciji koja zbilja nije niti lijepa niti ugodna je upravo ta mogućnost promjene sustavnog pristupa. Žene, naime, su često lišene prava na informaciju i suodlučivanje o zdravstvenim postupcima, na što zakonom imaju pravo, pa eto, nadamo se da će se te prakse u skladu sa Zakonom o pravima pacijenata i načelu humanosti mijenjati, ali isto tako Udruga Roda, koja je pokrenula akciju Prekinimo šutnje, je zapravo predložila premijeru Plenkoviću akcijski plan za zdravlje žena sa ciljem unapređenja sektora zdravstva koji skrbi o reproduktivnom zdravlju žena. I evo, ja se zbilja veselim mogućnosti da će se to po tom pitanju stvari urediti i da će se zapravo napraviti taj akcijski plan koji će poboljšati situaciju. Ako smijem još samo jednu važnu stvar reći, a to je da često se pozivamo i tražimo demografsku obnovu, čija se, dakle, zapravo koja se svaljuje na žene. Ono što su istraživanja pokazala, između ostalog i Anđelko Akrap je radio istraživanje, jedno od pet vodećih razloga zašto žene ne žele drugo dijete i ne odlučuju se na drugu trudnoću je iskustvo poroda. Dakle, ako zbilja ovoga govorimo i o demografskoj obnovi, onda je bitno mijenjati praksu. Aleksandre, je li prihvatljivo u današnje vrijeme da ti bilo šta rade u bolnici, a da ti ne daju bilo kakvu anesteziju? Apsolutno, neprihvatljivo. Nema nikakvog utemeljenja za tako nešto. Ima utemeljenje u hrvatskom realitetu, ali s razlogom. Znam da će ovo biti malo nepopularno reći naglas, ali ova je rasprava otišla u rukavce. Svi koncentriraju na ovo, ajmo uvjetno rečeno, žensko pitanje i na tretman žena u hrvatskim bolnicama, a mi zaboravljamo da je ovo dio jednog složenog mozaika od bolnica sa čijih stropova pada žbuka, nerijetko i rodilišta, od bolnica koje nemaju zagrijanje, od obroka koji u nekim slučajevima nisu ni za životinje u bolnicama, a mi to sve skupo plaćamo. Ja duboko vjerujem da javno zdravstvo jest civilizacijski doseg, ali mi zaboravljamo kakav raspored ekonomskih odnosa, kakva baza mora biti postignuta da bi ga ti danas održavao javnim sa svim ljudima koji su sve stariji, imaju sve veće prohtjeve i naviknuti su na sve veću komociju. Ovo je simptom jedne duboke bolesti. Nije istina da u redu, anesteziolozi su deficitarni kao jedna specijalizacija i kasnije
subspecijalizacija. Ali opet se moram vratiti na onu neugodnu statistiku kao u slučaju hrvatskog školstva. Trenutno u hrvatskom zdravstvu radi 20% više liječnika nego prije 10 godina. Hrvata je manje nego ikad u Hrvatskoj, barem u ovo recentno vrijeme. Ali sada je taj broj, bolesnik više. Sada je taj broj 4 milijuna. Nešto je viši, ali ne toliko da bi amortizirao ovih 20% više liječnika. Nije problem u broju liječnika. Čak nije toliki problem u njihovim primanjima, iako bi prema meni oni koji su korektni i nadprosječno dobri trebali imati i dva puta višu plaću, jer to su ljudi koji su zadnja linija obrane pred trganjem društvenog tkiva, da se tu ono vrlo jasno razumijemo. Problem je da je sustav truo iznutra. Premala je baza onih koji plaćaju zdravstvo ili iz čijih se doprinosa. Bez obzira je li to ovaj primarno oporezovani novac koji se onda preraspodjeljuje različitim računovodstvenim kategorijama ili u širem smislu i od ljudi koji su neto i bruto porezni uplatitelji. Bolnice nisu kvalitetno teritorijalno organizirane. Svaki liječnik, uključujući moju mamu, će vam reći da se nikad, da se nije suočavao sa više administracije koju mora raditi, iako je ogromno bujanje i administrativnog osoblja u bolnicama. Pa je nejasno zašto su liječnici opterećeniji no ikad administracijom. Čekanja, one horror priče o tome da čekaš po 2-3 godine magnetsku rezonanciju, bi se mogle rješavati na način da uvedeš jedan sustav mikroparticipacija. Govorimo o ljudima koji nisu najhitniji slučajevi za koje sumnjaš da možda imaju tumor mozga ili nešto pa moraju ići odmah na CT, gdje bi možda sa nekim iznosima od 100, 200, 300, 400 kuna koji su daleko recimo od tržišnih 2000 za jedan CT mogao malo suptilno normirati. Znači sustav mikroparticipacije gdje bi mogao malo normirati. E sad, ovaj stav da se nas to sve ne tiče jer to kao mi smo poželjeli da je to besplatno i to sad ima biti besplatno, a ako ne bude besplatno onda svijet se raspada, amerikanizacija zdravstva, ljudi umiru na cesti. To ne funkcionira tako. Moraš stvoriti bazu da bi mogao financirati svoje zdravstvo, ali si moraš u društvu prioritetnim odrediti upravo to zdravstvo. Nino, jesi ti za privatizaciju zdravstva? Ja nisam. Ma kakva privatizacija zdravstva? Nije to nitko. Ne može se nikada privatizirati skroz, ali kad zbrojim koliko sam 18 godina ubacio zdravstvenog osiguranja u sustav od plaće, a onda kasnije sad i kroz honorare neke poslove, a koliko dobijem iz zdravstvenog sustava nazad kad imam potrebu i koliko često se dovedemo u situaciju da opet moraš otići privatno i platiti ako nemaš vezu da se stvar ubrza, dođem u situaciju da se počnem u glavi i pitam se je li između novca kojeg daješ na ovaj ili onaj način i na kraju usluge je potreban čitati taj glomazni aparat koji veći dio toga usisa ili prenamjeni. Skratit ću, mislim da je jako dobro što je došlo do ove diskusije, bilo čime ona pokrenuta, je li to sad pokušaj smjene ministra zdravstva, ne zanima me, ovo su puno važnije i dugoročnije stvari, jako je dobro što je ova tema otvorena i uveren sam da će imati pozitivne posljedice. Konzultirao sam se kao i Petar s nekoliko prijatelja liječnika i zaključci su isti. Dakle, može se puno toga napraviti drugačijom organizacijom sustava i poboljšanjem komunikacije liječnika s pacijentima. Većina njih, nadam se, dan danas to ispravno radi. Većina. Sa ženom prije kiretaže obavi jedan razgovor, upoznaje, informira je s tim da ima pravo odabrati opću anesteziju ili lokalnu i tako dalje. A mislim da će ova sad tema koja je konačno probila u javnost na pravi način dovesti do boljeg informiranja pacijenata o njihovim pravima. Tako da, koliko gotovo bilo mučno sve spoznati i slušati, mislim da će imati pozitivne posljedice, da će stvar biti bolje. Mi ćemo o zdravstvu još razgovarati u jednoj većoj opširnijoj temi. Sad idemo na našu treću temu, jer ne želimo ponovo izbaciti iz emisije treću temu. Aleksandre, zašto ti imaš bradu i brkove? Zašto ti nemaš bradu i brkove? Pa, to ću ja objasniti. Ja prirodno nemam. Ja ću to, žao mi je. Odmah pozdrav mojoj barberici Lidiji, koja iz ove moje skromne brade izvuče stvarno maksimum. S tim da se tu, iako će ti evolucijska psihologija i možda i genetika reći da na neki način brada budi ono primordijalno u suprotnom spolu, zbog čega su muškarci možda sa bradom privlačni. To ti iskustvo sve osobno bi ti trebalo govoriti, a ne da ti Petar ovisi kakve crte lica imaš. Ako imaš jaku čeljust, ako imaš ono baš ono markantne crte lica, ti je možeš možda kvalitetnije bez brade. Ovisi kakvu vrstu brade imaš. Nije ti isto ako imaš onu bradu odmah ispod maltene ono do oka i ako imaš ono 2-3 dlačice pa nekakvu konstrukciju napraviš koja izgleda otužno, neovisno o tome koliko si muževan. Evolucijski gledano, koja je poanta te brade i tih brkova? Pa još nismo do kraja sigurni. Znači, imate evolucijski psihologa koji gledaju to na razini
intra i interspolne odabira selekcije. Znači, intra bi bila između muškaraca, znači onaj s bradom bi trebao biti dominantniji, onda kao brada je recimo posljedica toga. Druga grupa, Dixon i tako dalje, oni tvrde da je to zapravo tako zato što su žene tijekom vremena, evolucijskog vremena, birale više muškarce s bradom, a imamo podataka da žene stvarno smatraju da su muškarci s bradama muževniji. To imamo podataka kvantitativni, to znamo. Ali ja ću se tu na nešto drugo osvrnuti, ja imam tu taj rad čak. Ali tu se vraćamo i u pećinu, znači sigurnost. Pa to ide na neku muževnost koju ju braniju i tako dalje. To je neki način na koji ona gleda tu njegovu muškost i onda spremna je recimo, ajde, dobro, sad okay, mislim, imamo kvantitativni podatak. Ali ovo je zanimljivo što ću sada reći. 1970. godine u Nature-u izašao jedan rad, vrlo kratak, od stranicu i pol, anoniman. Čovjek, znanstvenik, je sam sebe podvrgnuo izolaciji na jednom otoku i znači on je bio izoliran, to znači da je abstinirao. I, primijetio, od brijanja je abstinirao? Ne, abstinirao je, seksualno je abstinirao. Okay. I primijetio da mu brada slabije raste. Inače, brada je povezana sa djelovanjem 5-alfa dihidrotestosterona i on potiče folikule i rastu lasi na licu. To kod žena nema, jer žene, osim ako nije hormonski poremećaj, ne? Tako da brada je isključivo muška stvar. I sada gledajte, vrlo ovo je jako zanimljivo. Nakon što će on sebe razriješiti te izolacije, vraća se dakle na mainland, njemu brada počinje normalnije rasti. I on je počeo to istraživati, napravio rad i stvarno je pokazao da čovjek koji je, nije seksualno aktivan, ali u anticipiranju seksualne aktivnosti, ponovno mu se testosteron aktivira i brada ide dalje. Nino, a ekonomski aspekt možda i financijski, uštede neke, možda muškarci zbog toga puštaju brada? Pa moja odluka negdje bila prije 12-13 godina kad sam shvatio da je bolje umjesto svako jutro se brijati, jednom tjedno trimerom skratiti bradu na 3-4 mm koliko već, da uzima puno manje vremena i ekonomski da isplativije. To može biti jedan od razloga. Ali je zanimljivo kulturološki, dakle, brada je i brkovi su sekundarna spolna karakteristika. To je ono što razlikuje muškarca zrelog od dječaka i što razlikuje muškarca od žene. E sad, kroz povijest mi je to zanimljivo. Već stari Egipćani 3400 godina prije Krista su brijali bradu. Dakle, imamo dokaze za to. Pa onda u nekim fazama, nekim kulturama se nosila brada, u nekima nije. Meni je zanimljivo istraživanje na sveučilištu Western Australia. Dr. Cyril Grueter je proveo zašto se vratila brada nakon 2010. Kao to je krenulo sa hipsterima, ali nesumjerljivo više muškaraca danas nosi bradu nego prije 15 ili 20 ili 30 godina. 70. su druga priča. Istraživanje koje on proveo kaže da su došao do zaključka da su današnji muškarci pod velikim pritiskom i da osjećaju, misle da gube autoritet i na neki način puštaju te brade da bi naglasili ja sam ipak muškarac, ipak muško, iako je praksa suvremenog zapadnog društva takva da me sve priječi u tome. On to interpretira da, tako. Aleksandar Veliki je zapravo prvi u povijesti koji je naredio brijanje brada iz razloga da njegovi ratnici su bili izloženi da ga ne bi mogao uhvatiti da, za bradu i priklati. Ali Petar Veliki je u Rusiji u pokušaju oštro modernizacije Rusije zabranio nošenje brada da bi Ruse pretvorio valjda više u zapadnjake i potom su svi imali vanjskom obličju. I samo jedan podatak, dakle, muškarac ima oko 20.000 dlaka brade na sebi i u prosjeku muškarac kad se brije 310 cm kvadratnih površine, a žena depilira 2700 cm kvadratnih. Znači, 8 puta veću površinu kože čini glatkom žena koja se depilira nego muškarac koji se depilira. To je spolni odabir de facto koji vrši muškarac. Evo, daćemo Lani. Lana, kako komentirati ovo? U biti mi imamo više problema s dlakama. Ne znam šta bih rekla. Da, mislim da mi u svakom slučaju imamo više problema sa cijelim tim procedurama oko dlaka. Mislim, iako, htjela bih se osvrnuti, iako zapravo mnoga istraživanja idu u prilog tome da žene bradate muškarce smatraju muževnima i tako dalje, no ova istraživanja isto tako pokazuju da žene zapravo više vole, da im se više dopadaju muškarci koji se briju jer su njegovaniji, jer urednika. Ne bocka kao uredniji.
ovoga, tako da mislim da... Ja bih rekla o tempora o more. Ovo sa bockanjem je užasan problem, to si dobro rekla, zato svaki muškarac koji je ikada prošao svojim licem po ženskom licu, a da brada nije bila obrijana je ili dobio šljagu ili nikad nije po žene znao. Ali ima nizozemska izreka, kaže poljubac bez brkova je kao jaje bez soli. Strašno. Ali treba, brkovi su već problem. To je... Ali u brkovima se nakuplja statički elektricitet i taj poljubac je poput malog strujnog udara. To treba se slažem. Inače se slažem, njegovan. Da, to je tema Aleksandar, za cijelu emisiju. Aleksandar, imaš li nešto za dodati? Kad je spomenuo elektricitet, je li to za onu smrtnu kaznu električnu koju jedno bi jedno zaziva? Nećemo. Evo, pa ne moraš obrijati bradu za izvršavanje smrtne kazne, ali to otežava izvršavanje. Cijenjeni gledatelji, evo, uspjeli smo tri teme u jednoj emisiji, to se dugo već nije dogodilo. Preporučamo reprize naše i naravno HRTi. Ostanite uz naše sadržaje i na drugim programima. Do sljedećeg petka, srdačan pozdrav.